Vi govorite mrziteljskim jezikom, pa vam ne dajem opomene zbog toga. Kolega Spajić, izvolite. Hvala predsjedavajući, poštovane kolegice i kolege. Svjedoci smo procesa kojeg posljednjih godina pasivno pratimo, sasvim očito pred našim očima događa se proces zamjene stanovništva. Hrvati, cijele naše obitelji odlaze, a doseljavaju stranci. Da li mi Hrvati i svi građani Republike Hrvatske uistinu to želimo? Zar želimo da Hrvatska, hrvatski identitet postane samo smotra folklora? Kao zastupnik u Hrvatskom saboru, koji dosta vremena sad provede u Zagrebu, u našem glavnom gradu, mogu reći da me svaki put ne više brine, nek žalosti i rastužuje činjenica kako već sad postoje konkretni indikatori potencijalne izmjene etničke strukture našeg glavnog grada, a i cijele Hrvatske. Na samom početku moram napomenuti kako ja nemam ništa protiv vrijednih Filipinaca, Nepalaca, Indijaca. Migracije su postojale i postojaće uvijek. I uvijek su se ljudi dobrovoljno ili prisilno potaknuti ekonomskim, socijalnim ili nekim drugim razlozima selili. Iz kojih razloga iz svojih domova iseljavaju Nepalci, Indijci ili Filipinci nije pitanje koje mi ovdje trebamo rješavati. Niti smo bili kolonijalna sila, niti smo mi Hrvati izazvali kaos na Srednjem istoku. Dapače, po nama Slavenima, robovi su dobili ime Skalvi. Želim jasno i glasno ovdje u Hrvatskom saboru reći da nas je sad ispod 4 milijuna. Ispod 4 milijuna Hrvata u Hrvatskoj, zahvaljujući svim vladama, pa i ovoj sad koja vlada. Ne možemo i ne smijemo dopustiti da invaziju migranata po nalogu Brisela i Ursule von der Leyen, vidim kolegica Peović se već javlja, mi ne smijemo to dopustiti. Moja moralna dužnost, a politička odgovornost je postaviti pitanje svima nama. Tko je oslobodio toliko radnih mjesta za Nepalce, Indijce i Filipince, na primjer u dostavi, uslužnim, građevinskim i sličnim djelatnostima? To se u teoriji zove prekarijat. Višak radne snage koje očaju radi za crkavicu, za onoliko koliko domaća radna snaga ne želi raditi. To nije nikakav ekonomski uspjeh, nego naša ultimativna katastrofa. Znači, naše ljude, naše hrvatske obitelji, ove vlade su potjerale u inozemstvo i još se ponose time da raste broj stranaca koji radi u Hrvatskoj. Navodno je već sad preko 10% tih ljudi. Demografska kataklizma, ne katastrofa, nego kataklizma, su desetine škola bez prvih razreda u Hrvatskoj. To je naša stvarnost, to je realnost. Mislim da se svi ovdje, osim vladajućih većine, naravno, koji to ne smiju verbalizirati, možemo složiti kako priljeva zijaca zasigurno nije posljedica hrvatskog ekonomskog rasta i razvoja. Ja bih volio i bio bi najsretniji da jest, ali nažalost stvarnost je drugačija. Zagreb, grad sa skoro milijun stanovnika, navodno još uvijek može držati korak s migracijama. Ja vam kažem da ne može. Pitam se što će biti sa ispražnjenom Slavonijom, Podravinom, hoće li se u tom dijelu kontinentalne Hrvatske s vremenom stvoriti plodno tlo za stvaranje bazena za sve migrante koji će jednog dana u potpunosti promijeniti etničku strukturu, primjerice Osječko-baranjske ili moje Virovitičko-podravske županije. Možda su to mjere HDZ-a za rješavanje pitanja Slavonije, Baranje i Podravine. Možda su to prikrivene mjere koje mi još uvijek ne razumijemo. Možda je to vaš projekt Slavonija. Nesporne su činjenice kako Hrvatska sve više pusti, a svaki drugi Hrvat će uskoro živjeti u Zagrebu. Taj problem neravnomjerne raspodjele pučanstva uskoro će 3/4 Hrvatske učiniti gospodarski i kulturno uništenom. Hrvatska je trenutno na prekretnici demografskog pitanja, u Hrvatskoj je egzistencijalno pitanje, Hrvatska je na socijalnoj, ekonomskoj i moralnoj prekretnici. Što Vlada Republike Hrvatske uistinu čini kako bi ublažila ove negativne trendove iseljavanja? Ne čini ništa. Što Vlada Republike Hrvatske čini kako se godišnje iz Hrvatske ne bi iselilo skoro 40 tisuća stanovnika? Zašto se iseljavaju Hrvati koji idu u druge članice Europske unije, u Njemačku, Irsku, i tamo rade poslove koji ovdje rade Azijci? Nisu Hrvati neradnici, nego je tržište u Hrvatskoj trenutno tako da prevladava princip ako nećeš ti, ima tko hoće. Ponavljam, to se zove prekarijat i to je nedopustivo.
Ne bježe Hrvati u Irsku i Njemačku isključivo radi zbog siromaštva, bježe zbog nepravde i nepotizma, bježe zbog osjećaja da je mali čovjek u Hrvatskoj nepotreban. Mi moramo zaustaviti migrantsku invaziju u Hrvatsku. Moramo je zaustaviti. Gdje su sad ove udruge bubnjari da bubnjaju na granici? Spajić, hvala vam lijepa. Povreda poslovnika, kolegica Peović, izvolite. Povrijeđen je poslovnik u članu 238. Ovdje se uistinu radi o huškanju na manjine i migrante, a ono što je nažalost najproblematičnije da u takvom huškanju prema manjinama uvijek sadrži se zrnce istine i zato je tako i uspješno. Spajić, predstavnik Domovinskog pokreta koji upravo zagovara kapital, koji dovodi strane radnike i snižava njihovu cijenu radne snage, zašto naši ljudi odlaze, hvala vam, kolega Spajić, Peović, na zemstvo, huška kolegice da migrante kao lijepo naš problem. Dakle, dobivate opomenu, vidim da ste se prijavili isto tako za slobodni govor, to ste sve mogli reći u okviru svog slobodnog govora, a ne kršiti poslovnik. Kolega Spajić, izvolite, povreda poslovnika. Hvala predsjedavajući. Kolegice, samo malo. Kolegice Peović, ja ću procijeniti, a vi ako ste nezadovoljni mojim predsjedanjem, obratite se Odboru za Ustav, Poslovnik i politički sustav. I nemojte dobacivati iz klupe, jer je to isto tako razlog. Dobivate drugu opomenu. Dobacivanje iz klupe vam je isto prekršaj s kojim se daje i toleriram vas, ali ne prestajete, pa evo vam onda druga opomena. Kolega Spajić, izvolite. Povreda. Hvala predsjedavajući, pa povrijeđen je članak 238. Kolegica Peović očito nije čula sve što sam ja izgovorio i uporno brani to, kolegice Peović, što vi branite. Na granici sa Bosnom i Hercegovinom, između Hrvatske i Bosne i Hercegovine je trenutno 5000 vojnika. Tu nema žene i djece, tu nema žena i djece, nema. I nemojte braniti ono što je neobranjivo. Niste slušali uopće moj govor. Ja sam spomenuo zašto su ljudi otišli. Dajte svoje udruge i bubnjare, stavite na kolega granicu sada. Nekad Spajić, se treba prostora protiv ovog uvijek. Dobivate i vi opomenu, isto tako ste nastavili repliku. Poštovana kolegica Peović, u ime Kluba zastupnika HSS-a i RF-a. Izvolite. Za ekološku katastrofu i otkriveno robovlasništvo u tvornici Drava International odgovoran je HDZ. Licemjerno je ponašanje HDZ-ovog župana Anušića koji sada se pravi da HDZ nema nikakve veze s ekološkom katastrofom koju je prouzročio požar plastike u tvornici, kao ni otkrivenim robovlasničkim uvjetima u kojima su radili nepalski radnici. Nije samo pitanje tko je vlasniku omogućio da radi u uvjetima koji su doveli do katastrofe, već je ovdje nama da zaključimo da je upravo HDZ odgovoran za deindustrializaciju, svođenje na monokulturu turizma, neinvestiranje i neulaganje u tehnologije. Mi smo u 20 godina povećali produktivnost samo za 10% sve usporedive zemlje istočne i centralne Europe za najmanje 30%. I onda u petak, ovdje pred praznom sabornicom, prolazi zakon koji će omogućiti 69. zajam od Svjetske banke za koji HDZ nema odgovor i ne može nam odgovoriti koliko će koštati. Koji ćemo investirati u što? U razvoj digitalnih i zelenih tehnologija. Pa jesu to te digitalne i zelene tehnologije koje gledamo u Osijeku? Po čemu mi možemo vjerovati da će išta biti bolje, da će naša industrija stvarno napredovati i postati produktivna nakon 68 takvih zajmova koji su svi išli u potpuno neproduktivne, očito, svrhe. I onda, reći ću i to, tko je omogućio vlasniku da drži nepalske radnike u robovlasničkim uvjetima? Izuzetno je licemjerno od HDZ-a i njihovih budućih partnera da prozivaju bilo koga na tu temu, a najmanje je prihvatljivo da predsjedavajući ovdje sjede za svojim radnim mjestom i da ne upozorava zastupnika koji ovdje izlaže takozvanu teoriju zamjene stanovništva i širi teorije zavjere po kojima su upravo Nepalci, Indici i ta siromašna radnička klasa koja je ovdje došla raditi odgovorni za tu zamjenu stanovništva kako oni ovdje nama tumače i da ga je sram i da mu je neugodno.
hodati Zagrebom jer gleda previše Nepalaca, te da govorimo o invaziji migranata, da se na granici nalazi 5000 vojnika, a ne migranata, i poziva na mržnju, poziva na nasilje, što je prema članku 240 Poslovnika razlog da se izrekne opomena s oduzimanjem riječi. I kada ja upozorim na to, onda me predsjedavajući sa dvije opomene ušutka. No ovdje je jako važno ponoviti, za ekološku katastrofu i robovlasništvo u Osijeku, a da ne govorimo o zbilja tužnoj situaciji u kojima radnici sa štokholmskim sindromom brane svog nadređenog, zato što je i to bolje nego da odu u inozemstvo i da ostanu bez posla. Za to je odgovoran HDZ. On je odgovoran sa mijenjanjem zakona o strancima koji je ukinuo kvote. On je odgovoran zato što Državni inspektorat i Mikulić ne radi svoj posao namjerno i drži te ljude u robovlasničkim uvjetima i nisu krivi, dakle, migranti, kriv je HDZ. Ali to neće reći Domovinski pokret, a najmanje naravno HDZ sam. Ti robovi su ovdje zato što je to HDZ omogućio. Mogli bismo vrlo jednostavno primijeniti, znači, pravilnik o sezoncima, gdje je definirano koliko, znači, kvadratura mora biti propisana za smještaj nekog radnika. Možemo propisati na koji način higijenski uvjeti moraju biti riješeni. Možemo propisati radne uvjete, ali ne, niti HDZ to ne radi, a Državni inspektorat namjerno i sustavno se zapravo urušava pod vodstvom Andrije Mikulića da se i ekološke katastrofe i robovlasništvo ne bi sprječavali u ovoj zemlji. I za jedno i za drugo odgovoran je HDZ. Ne nepalski radnik, ne filipinski radnik, ne migrant na granici, nego politika koja jedino isključivo stoji uz kapital, stoji uz one poduzetnike koji žele robovlasničkim uvjetima sniziti cijenu radne snage. I zato ljudi iseljavaju. Ali to neće reći zagovornici i apologeti kapitala. Kolegice Peović, samo zbog javnosti, dakle niste vi dobili opomenu zbog izrečenih riječi, nego zato što ste koristili povredu Poslovnika da biste replicirali, a drugu opomenu ste dobili jer ste vikali iz klupe i nakon dva upozorenja nastavili ste i dalje. Tako da nemojte obmanjivati javnost, to je jedna stvar. Druga stvar, što se tiče izlaganja o kojem govorite, moja je procjena da li je nešto u okviru onoga što se smije i može izreći ili to zaslužuje opomenu. Kolega Spajić iznosio je svoje političke stavove, s njima se možemo složiti ili ne složiti, ali ako pogledate širom Europe, Europske unije, takvi stavovi, takve političke opcije u nekim zemljama već su i na vlasti. Dakle, ne mogu ja ovdje baš onemogućavati ono s čime se ja ne slažem, da se to izgovara. I vi kažete puno toga što je meni potpuno neprihvatljivo, pa vas ne opominjem zbog toga. Izvolite, kolega Litre, povreda Poslovnika. Hvala vam, poštovani predsjedavajući. Članak 238, kolegica Peović, ovdje vrijeđa zdravu pamet svih nas saborskih zastupnika. Da ste bili aktivni na odborima koji su se održavali u Hrvatskom saboru, mogli ste čuti hrvatske demografe, stručnjake iz ovog područja koji ne govore o teorijama zavjere, nego o činjenicama da dolazi do zamjene stanovništva. Nemojte obmanjivati javnost ovdje sa svojim floskulama, a možemo se složiti, HDZ je kriv, HDZ je kriv za ovu situaciju koju imamo i HDZ je kriv što će biti još više. Kolega Litre, dobivate opomenu, ovo isto tako bila replika. Kolegice Peović, imate dvije opomene, pa vas samo upozoravam, ako ne bude stvarno povreda Poslovnika, da ću vam morati dati treću opomenu. Izvolite. Pa hvala, 238 i očekujem da ćete mi dati opomenu, jer niste, jer i sada u svom obrazloženju gdje uzimate sebi za pravo da, znači, sa svojeg mjesta obrazlažete zašto niste reagirati, ste rekli da ste meni izrekli opomenu zato što sam replicirala, a nije povreda Poslovnika. Vi prema Poslovniku, prema članku 240 morate reagirati ukoliko neko poziva na mržnju. A ja bih vas pozvala, svaki put izjednačavate ljevicu i desnicu, molim vas reagirajte svaki puta kad ja kažem nešto što je vama neprihvatljivo. Kolegice Peović, pa vi kontinuirano širite mržnju prema HDZ-u i članicama i članovima HDZ-a. Kontinuirano to radite. Vi govorite mrziteljskim jezikom.
pa vam ne dajem opomene zbog toga. U ovom govoru ja nisam primijetio elemente mržnje, primijetio sam iznošenje određenog političkog stava s kojim se možemo složiti ili ne složiti. Sad, da li je to mržnja, nekome možda se čini da je, neko misli da nije. Ali ono što vi često kažete, to zalazi, nažalost, u područje mržnje. Pa ne dobivate opomenu. Nemojte opet dobacivati, jer dovodite mu situaciju da moram vam odgovoriti. Pa ne možete govoriti da ja širim mržnju ako nemate argumente. Ne možete to govoriti sa govornice, stvarno nije korektno. Molim vas da reagirate, svaki put kad ja širim mržnju. Ajde, molim vas, gledajte, sad ste došli u situaciju da vam dam opomenu ponovo, onda ne biste mogli danas cijeli dan biti u Saboru. To znadete. Ali neću sada to napraviti, nemojte, ja ne želim s vama polemizirati, ali dovodite me u vrlo neugodnu situaciju gdje mene optužujete da ja dozvoljavam govor mržnje i na, dakle, posredan način govorite da i ja u tome sudjelujem. Evo vidite, klimate glavom, dakle, pa ja se moram obraniti. Kada bi ja prešutio, to bi ljudi mislili da to je istina.